prvi stranac na klupi Podgoričke budućnosti još se privikava na novi posao, grad i jezik koji pokušava da nauči. Sviđa mi se grad, mada nisam imao vremena da puno toga vidim jer sam kratko tu. Nažalost, stalno sam na relaciji kuća dvorana. Bio sam u nekim dobrim restoranima i to je to. Zuros je tim preuzeo na polovini sezone koja za budućnost nije sjajna. Tim se oprostio od Eurokupa sa osam poraza, a u Jadranskoj ligi bori se za playoff. Grčki stručnjak kaže da to stvara dodatni pritisak. Prošli put kada sam uzeo Tim na pola sezone, rekao sam sebi, ovo je posljednji put, jer je veoma teško raditi sa igračima koje niste birali, teško je učiniti da Tim funkcioniše, kada niste donosili odluke o tome kako želite da igra, pa ste u situaciji da morate da približite svoju filozofiju, a u isto vrijeme ostvarite i dobre rezultate. Zuros je tokom karijere trenirao Olimpijakos, Efes, Žalgiris sa kojim je osvojio tri titule, kao i libanski Sagese koji je te godine završio na čelu Azijskog kupa šampiona. 2010. Je proglašen je najboljim trenerom Eurokupa. Svugdje sam imao dobre i loše trenutke. Sve je u iskustvu. Nakon 30 godina u ovom poslu osjećam da sam iskusni, reagujem brže i prilagođavam se različitim mentalitetima igrača i zemalja u kojima radi. Kada pobjeđujete i osvajate titule, tada uživate. To je moment kada vam se nakon napornog truda nešto vraća, a to je važno. Grčki stručnjak bio je i selektor nacionalnog tima, a sada predvodi Gruziju koja se kvalifikovala za Eurobasket u grupi F ispred Crne Gore. Imali smo veoma teške utakmice sa Crnom Gorom. Izgubili smo kod kuće u Tbilisiju pa ih pobjedili u Baru. Ali zaista sam uživao u tim utakmicama jer su u pitanju kvalitetni igrači. Trener Tanjević i njegov tim su zaista dobri. I vjerujem da će Crna Gora imati dobar nastup na Eurobasketu. Košarka i porodica koja ga prati gdje god da radi zaključuje Zuros njegov suživot a igra kojom je opčinjen kao i prvog dana glavni pokretač. Milice Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.